Biće predstavljena u ožujku u Labinu naravno, a podloga igre biće montažna. Kocke bi bile ogromne od stiropora koje se nabacuju, igraju se tako vani i tako dalje. Zašto to želimo napraviti? Jer smo vidjeli potrebu da su mladi, kako se sve više koriste društvene mreže, Facebook, kompjuteri općenito, zatvaraju se doma, želimo ih na ovaj način izvući opet van, doslovno u grubom prijevodu vratiti ih na ulicu. U tijeku su ovdje interaktivne radionice njemačkog i engleskog jezika, 2 put tjedno po 2 školska sata. Pohađaju ih građani svih životnih dobi, a na njima stječu znanje jezika koje im omogućava snalaženje u svakodnevnim situacijama. Kako se predstaviti na nekom intervju za posao, kako recimo opisati svoj apartman, budući da imamo puno sudionika koji su vlasnici apartmana, pa im je potrebno znanje jezika u komunikaciji sa turistima, kako se snaći u restoranu, kod doktora, u trgovini. Udruga za mlade radi i na lokalnom volonterskom centru. Cilj je stvoriti bazu volontera Labinštine. Do lipnja će održavati radionice za volontere, a neke od aktivnosti su obilježavanje Međunarodnog dana volontera, predstavljanje primjera dobre prakse, edukacije volontera ili pak humanitarne akcije. Zadnja aktivnost je volonterski sajam, znači gdje će se sve udruge koje uspijemo skupiti, koje su voljne, prezentirati ću svoje usluge ili svoje proizvode i slično i na taj način će se znači približiti građanima još više. Za sad u udruzi zaključuju kako Labinjanima volontiranje nije mrsko. Ipak manje je mrsko sugrađanima treće životne dobi, kaže Kiršić. Alfa Albona provodi i projekt Kluba mladih za prevenciju ovisnosti, odnosno kvalitetno provođenje slobodnog vremena. Imamo meditaciju, imamo društvenu igraonicu gdje mladi mogu doći, znači besplatno igrati društvene igre, doći sa svojom ekipom i igrati se, koje naravno potiču socijalizaciju. Imamo knjižnicu gdje smo sposobni, znači mali kutak gdje mladi mogu doći i saznati o projektima mladih, ali i saznati nešto recimo o alternativnoj medicini, o različitim stilovima života, a također imamo i neke popularne trilere i romane. Infocentar za mlade radi svakodnevno. U sklopu programa Europske volonterske službe u Labinu od listopada borave volonterke iz Španjolske i Poljske, a uskoro dolaze i volonteri iz Turske i Gruzije.